Dobar vam večer, ovo je Dnevnik Herceg Bosne. Ukratko su poruke hrvatskih dužnosnika nakon Madridske konferencije. Te poruke izrečene su i danas u Mostaru prilikom svečanog obilježavanja osnutka 2. gardijske brigade HVO-a. Danas 2. gardijske mehanizirane brigade 1. hrvatskog gardijskog zbora. Iza 2. gardijske mehanizirane brigade stoje najblistavije bitke i vojne pobjede tijekom Domovinskog rata. Na ratnom putu druge, putu pobjednika, mnogi su njezini pripadnici položili svoje živote. Danas, na 5. obljetnicu osnutka te elitne postrojbe HVO-a, brigada se diči velikim uspjesima u preustroju i izobrazbi prema programu opremi i obuči. U povodu današnje svečanosti pripadnicima 2. mehanizirane gardijske brigade su dodijeljeni samokresi, viši činovi, a brojnim su časnicima i dočasnicima te civilnim dužnosnicima također dodijeljene plakete. Ohrabreni smo mogućnošću jačanja suradnje sa Hrvatskom vojskom, čiji sadržaj ćemo urediti aneksom o vojnoj suradnji u sporazumu o posebnim odnosima između Republike Hrvatske i Federacije Bosne i Hercegovine. Surađujemo i surađivat ćemo i sa drugim vojskama u svijetu, pa i stabilizacijskim snagama, a sve u cilju očuvanja mira i sigurnosti na ovim prostorima. Osvrnuvši se na aktualni BH politički trenutak nakon Madridske konferencije, član Bosansko-Hercegovačkog predsjedništva i predsjednik HDZ-a BiH Ante Jelavić je rekao: mi ne krijemo da nam pomaže matična država. Međutim, naš partner treba transparentno iznijeti podatke kao što smo mi to učinili. Isto to vrijedi i za vojsku Republike Srpske. U Madridu smo jasno kazali da su Hrvati u Bosni i Hercegovini kao manjinski narod ugroženi i mislim da je s našeg stajališta gledano njezin najveći značaj što su sudionici shvatili u kakvoj se poziciji nalazimo. Zapovjednik 2. gardijske stožerni brigadir Željko Ravić uručio je prigodne darove Anti Jelaviću i doskorošnjem zapovjedniku 1. hrvatskog gardijskog zbora general pukovniku Stanku Sopti. U predstavništvu Hrvatske gospodarske komore u Mostaru danas je upriličen prijem za predstavnike tvrtki iz Federacije Bosne i Hercegovine koje su zabilježili najbolje rezultate u poslovanju s partnerima iz Republike Hrvatske. Gospodarska suradnja između Republike Hrvatske i Federacije Bosne i Hercegovine sve je bolja. Hrvatska je po ulaganjima u federaciju na drugom mjestu, odmah iza Kuvajta, ali i ispred 4. Njemačke ili 6. Sjedinjenih Američkih Država. Hrvatska također ostvaruje suficit u robnoj razmjeni. Pa evidentno je da je od 93. godine mi pratimo stalan je uzlazni rast vanjsko-trgovinske razmjene Bosne i Hercegovine, od Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine. S tim u svezi moram reći da očekujemo da će ove godine biti robna razmjena na nivou 1997. godine. Normalno je i zapravo, kad je u pitanju Republika Hrvatska, gospodarstvo Republike Hrvatske, da je značajan suficit na strani gospodarstva Republike Hrvatske, jer gospodarstvo Republike Bosne i Hercegovine nije moglo što ponuditi. Tek oživljavanjem određenih proizvodnih kapaciteta, prije svega na južnim prostorima Federacije Bosne i Hercegovine i određenim dijelima središnje Bosne, dolazi do smanjenja tog suficita kad je u pitanju robna razmjena. Očekivati je da će i naredna godina, mislim, mi očekujemo da ćemo do 2000. godine imati ukupnu robnu razmjenu oko milijardu US dolara. Mogu sa zadovoljstvom reći da je robna razmjena sa Hrvatskom u odnosu na proteklu godinu povećao za nekih 16-17% i da u ovoj godini očekujemo da će se sa 31.12. da bi trebalo biti oko milijardu dolara. Jer preko 920 je završeno za 11 mjeseci, to znači nešto 12 kad su manji od ovih praznika, svi, ali tu se očekuje. U sljedećoj godini očekujemo isto takav rast, normalno, ukoliko ne dođe do nekih znatnih poremećaja na političkom planu, tu prije smisli, na gospodarstvo, ova su gospodarstva komplementarna, povezana i tako da gospodarstvo zna što treba uraditi. Gospodarstvenici su osudili jednostranu odluku federalnog premijera o ukidanju carinskih povlastica u robnoj razmjeni s Republikom Hrvatskom. Uvijek kad je odluka jednostrana, ona nije u redu. Mislim da su ovo korektni odnosi nakon potpisivanja sporazuma o posebnim odnosima, je najkvalitetnije kad ljudi sjednu i da se dogovore. Jer ako preko noći se nešto desi, onda ljudi u gospodarstvu imaju itekako problema da se snađu, da organiziraju kako da rade. Što se tiče nas,
na ovome području. Ja osobno mislim, normalno, kad skoče carina, da će proizvodi skočiti onoliko koliko su carine. Ali se postavlja sada jedan problem. Da li se neće sada stvoriti odlazak u neke druge zemlje, kao što je recimo Mađarska i tako dalje, nabavka i suhomesnati proizvoda, mlijeka i tako dalje. Ja sam siguran da je Hrvatska izvozila ovdje znatne količine upravo tih proizvoda. Što se tiče veliki gospodarski kolektiv kao što je Alumini, mi imamo na neki način može biti jednu zaštitu uvoz zbog izvoza. Prema tome mi smo oslobođeni ovih carinskih pristojbi, tako da čini mi se ne bi nas trebalo mnogo da pogodi s obzirom ipak da mnogo radimo sa Republikom Hrvatskom. Međutim, ja bi ovdje jedan apsurd istakao. Svaka država danas daje stimulacije za izvoz, a ne da se uvode, ne da se uvoze carine. To je drugo ako štitite svoje proizvode, onda u redu. Ali ako vi to iz nekakvih hirova radite, da biste punili proračun se ne puni. Veliki proračun se ne puni nikada iz ovakvih roba kao što se ovdje dešavaju na području naših prostora. Unatoč tome vjeruje se da će gospodarska suradnja između dviju susjednih država u idućoj godini još više rasti, a da će se svi nesporazumi otkloniti kroz anekse sporazuma o posebnim odnosima. U Herceg-Bosanskoj županiji tijekom 97. i 98. godine nije bilo veće kršenja ljudskih prava, kazali su na konferenciji za novinare, ombudsmeni te županije.